poštovani gledatelji Kreator TV-a, dobar vam dan, lijepi pozdrav s nažalost kišovitog Grobnika. Loše vrijeme natjeralo nas je u zatvorene prostore, ali akcija na stazi se ipak događa danas ovdje. Otvara se druga sezona Biznis VIP Kupa, a sa mnom u društvu su prošlogodišnji prvak Goran Popović i viceprvak Zoran Kotromanović. Gospodo, dobar dan. Dobar dan. Evo, prvo pitanje za prošlogodišnjeg prvaka, Gorane, kakav je osjećaj sada na početku druge sezone? Specifično je to sve skupa, 6 mjeseci nismo bili u automobilima, bavili smo se svojim poslom, sve je došlo brzo, ponovo pripremili smo auto, imamo neke nove postavke na automobilu, pa se s tim još malo mučimo, imamo nove gume, imamo novi ispušni sistem, jednostavno se još prilagođavamo, nažalost pada kiša, i borimo se sa tim, vidljivost je jako slaba, ali eto, trka se održava, nadam se da će biti dobro. Razgovarat ćemo još o današnjim događanjima na stazi. Zorane, vi ste nažalost imali jednu nesreću pa niste danas u automobilu. Da, ja sam nažalost ovoga mjesec dana vani, imao sam prometnu nesreću s motorom i došao sam podržati kolege. Kakva je zdravstvena situacija, sve u redu sad? Desna ruka, ostala sve okej. Okay. Dobro, evo prije svega jedan kratki komentar prošle sezone, onako, danas kad gledate, kad se osvrnete na to osvajanje naslova, kakav je osjećaj? Pa osjećaj je odličan, naravno, bit prvi pobjednik prve sezone, prvog VIP Biznis Kupa. Bilo je naporno prošle godine, moram priznat, za mene je to bilo nešto novo, s obzirom da ja nikad u životu nisam vozio kružne utrke, bavio sam se isključivo relijem, ali eto, na nagovor prijatelja iz mojih sponzora pristupio sam VIP Biznis Kupu i kružnim utrkama, malo se lovio prošle godine, ali pokazalo se da se može voziti i na kružnim utrkama i da se treba samo malo prilagoditi, eto, prošle godine pobjedio i jako sam zadovoljan. Zorane, kakvi su vaši dojmovi iz prošle sezone? Isto sam se malo kasnije uključio. Jako sam zadovoljan s drugim mjestom, nisam očekivao, pošto oni su već svi počeli voziti, a ja sam tek ono trku dvije kasnije krenio i čisto je to igrom slučaja se potrefilo s bodovima, sa svime. Mislim, u svakom slučaju treba spomenuti ovoga čovjeka koji je skroz bio tu u borbi za prvo mjesto. Ivana Pokosa koji ne vozi ovu godinu i jako sam zadovoljan. Koja je od utrka prošlogodišnjih vama nekako bila najdraža ili ostala u najboljem sjećanju? Pa Dubrovnik Brdo, ja sam tamo bio prvi, tamo su mi gorili bodovi, tamo sam dao ono 110% sebe i to je ono, premda ja Brdo ne volim, znači meni je Grobnik ono, najviše volim krug. Evo, sad smo na Grobniku, uvjeti nažalost, kako smo rekli, kišni, odradili se, Gorane, već dva treninga danas, pa evo, prve informacije sa staze. Treninga, kažem, prilagođavamo se automobilima, uvjeti su dosta loši, nemam nekako fantastično vrijeme na treningu, ali trka će pokazati svoje i nadam se da će u trci biti bolje, odnosno da će mi sve to skupa malo bolje sjest i da ću se uspjet prilagoditi uvjetima i da ću se boriti za prva tri mjesta. Kako se vama to čini? Gledate sa strane, nažalost danas ste gledatelji, kako ste rekli, podrška kolegama, pa kako to izgleda sa strane? Žao mi što nema više ljudi, to je prva stvar ovoga sa strane. Svi su na neki način zbunjeni i sa postavkom auta i malo se to sve slagalo, koje je napred, koje je nazad. Prošla godina je već bila uhoda na koje gdje. Sad ovoga se to sve malo okreće i kiša je tu još dosta dala neki svoj tač da to sve malo ispomiša. U svakom slučaju ove godine trebalo bi biti više auta, trebalo bi biti još zanimljivije. Dobro, ima još dosta utrka, ovo je možda nekakvo zagrijavanje, ajmo reći. Tako slično smo i prošle godine imali zapravo one prve dvije revijalne utrke. Tako je, da, tako je bilo prošle godine. Nadam se da nećemo imati revijalnih utrka, sve utrke će se ove godine bodovati. Žao mi je što kolega Kotromanović danas ne vozi. Eto, igrom slučaja. Šteta što nas nije više, splet različitih okolnosti dovo da nas ima 10-12. Nadam se da će nas biti 15, 16, 20 i to bi onda bio pravi kup i nadam se da, s obzirom da su automobili skoro 16, 17 automobila, mislim da će na idućoj utrci biti više automobila, da će biti zanimljivije. Došli su vozači u kup, već ovdje danas imamo Nika Pulića, tu je Valter Nežić, to je došla dobra konkurencija. Da, konkurencija s kruga, opasna, od uvijek jaka,
ali eto, mi smo tu da se borimo i da im zakompliciramo situaciju. Cilj, trebam li uopće pitati, naravno, pretpostavljam, obraniti naslov? Pa cilj je naravno da se naslov obrani. Sezona je dugačka, pokazalo se prošle godine da nije najbitnije biti prvi na svakoj utrci, nego završiti svaku utrku. Ja to dobro znam, Srilija, i nadam se da će se i ove godine to razvijati u tom smjeru i da ću uspjeti se probijati prema vrhu. Naravno, trebamo spomenuti da Business VIP kupi ove godine prati kampanja Make Road Safe i da je zapravo cilj, jedan od ciljeva tog kupa i promovirati sigurnost na hrvatskim cestama. To je kampanja Svjetske automobilističke organizacije, pa evo, može par riječi o tome. Odmah se prve godine uključilo s tom kampanjom i ideja je bila da kompletno mi svi promoviramo tu akciju. Eto, dakle, treba zapravo poručiti ljudima da je staza mjesto gdje se mogu utrkivati, da je to mjesto za, nazovimo to, divljanje, a ne jurnjavu, a ne na cestama. Da, pa to je poanta cijele priče, da uspijemo dovesti klince na staze, da ne jure po cestama, da se ne naganjaju noću poslije izlaska, nego da ako žele i ako hoće, svako malo se organizira track day na Grobniku, znači dođeš sa vlastitim autom, voziš po pisti, praktički je sigurnost na najvišem nivou i mi smo tu da tu akciju izreklamiramo do kraja i da učinimo ceste sigurnima. Zorane, ima li neki plan kada bi se vi mogli uključiti u natjecanje? Drugi dio sezone, znači prvi dio sezone sigurno neću, a onda od ljeta pa nadalje. Evo, želim vam jednom i drugom puno sreće, vama što brži oporavak i da se vratite u natjecanje. Hvala vam, cijenjeni gledatelji, idemo na jedan kratki predah uz reklame, onda se vraćamo ovdje na Grobnik s nova dva sugovornika. Evo nas ponovno na Grobniku. Cijenjeni gledatelji, kao što možete vidjeti, sa mnom su dva nova sugovornika. Tu je Tomislav Sajko, prošle godine četvrti u Business VIP Kupu, je li tako? Da. I Aleksandar Regić, još jedan natjecatelj Business VIP Kupa i predstavnik tvrtke Fleet Rentacar. Evo, dobar dan obojci. Dobar. Evo, prije svega pitanje za vas. Fleet Rentacar je jedan od glavnih partnera ovog kupa, pa evo, kako to da se uključuje u to? Fleet Rentacar kao tvrtka koja se bavi rentacar biznisom, dakle i usko je povezana sa automobilizmom, prepoznala je ovu ideju u začetku i odlučila se priključiti i pomoć koliko je u našoj mogućnosti da se realizira nakon dugo godina u hrvatskom automotošportu jedno kup natjecanje za koje mislimo da je format koji je najzanimljiviji za gledatelje, a i za nas koji se vozimo, uspijemo svoje vozačke nekakve sposobnosti usporediti sa drugima i mislim da je to ovako vrlo zanimljiv format. Tomislav, evo, kakvi su bili dojmovi nakon završetka prošle sezone? Kako je se vama činio cijeli taj projekt Business VIP Kupa? Pa super, evo, dosta je bio kratak period samog početka toga i vrlo brzo smo se svi snašli i sve je išlo onak kako smo se dogovorili, kako smo napravili. Koja je vama osobno bila najdraža utrka prošle sezone? S koje utrke su vam ostale posebno lijepe uspomene? Pa uvijek na utrkama, svaka utrka ima svoju čar, ali ovako, evo, Grobnik je nekako naša domaća staza i onak najviše preferiram Grobnik. Znači ipak krug ispred brda? Da, svakako. Vama, Aleksandre, prošle godine, što vam je nekako ostalo evo, u posebnom sjećanju? Pa svakako Grobnik, to je, kako je rekao i kolega Tomislav, naša domaća staza, a i auti su pripremljeni za krug, tako da bilo je naravno zanimljivo, pogotovo za nas koji smo i početnici u tom nekakvom trkačem smislu, i isprobati i brdo i par steđeva na reliju, ali auto je pripremljen za Grobnik, za kružne staze i kružne utrke i to su kontrolirani uvjeti u kojima se svi najbolje snalazimo. Kakva su očekivanja za ovu sezonu? Očekivanja su, barem kod mene osobno, da upgradam svoje vozačke vještine. Nikako se ne bi želio stavljati ni u istu rečenicu sa nekim kolegama u kupu koji voze to po 30 godina i više, tako da mi je čast uopće što mogu voziti u takvom okruženju i svaku utrku, svaki trening, savjetima kolege pomognu i što pokazuju i vremena.
Da li ti savjeti koriste s njihove strane, ti iskusni, da li često savjetuju vama manje iskusnima? Pa naravno da koriste ako ih želimo poslušati. Tomislav, je li bilo teško dočekati novu sezonu? Dosta je trajala ta zimska stanka. Pa je dosta, ali moram biti iskren da je dosta mi je... Dosta je to došlo brzo i evo, bilo je čak, da kažem, malo premalo vremena za pripreme. Ostavio sam onak budem i onda eto, jednostavno došlo je relativno brzo. Kakva su vaša neka očekivanja? Rekli smo, bili ste prošle godine četvrti, tu negdje na nekim utrkama blizu ovih vodećih, Popovića, Pokosa. Kakva su za ovu godinu očekivanja? Pa evo, u prva tri ću pokušati, ali vidjet ćemo. Došle su i neke nove snage, sada se i Niko Pulić uključio u natjecanje. Da, Niko Pulić je iskusan as, evo, to će biti jedno i novo iskustvo i za nas koji nismo vozili sa njim. Inače, kao vozača ga cijenim i sigurno je jedan od najiskusnijih, on i Goran Popović ovdje kod nas sa nama. I evo, bit će mi zadovoljstvo voziti sa njim. Osim tog natjecateljskog dijela, KUP ima i tu, promovira kampanju Make Roads Safe, Svjetske automobilističke federacije. Evo, može jedan komentar i toga, dakle, jedna poruka vozačima gdje treba juriti, a na cestama se treba ponašati oprezno. Pa naravno, osim nekakve dvije komponente sportske i marketinške koja je u svakom sportu vrlo, vrlo bitna, ona treća komponenta zbog koje ovaj KUP okrenut je međunarodna fina akcija Make Road Safe i mi kao društvena odgovorna kompanija koja u svakom trenutku ima preko 2000 auti na cesti i naši djelatnici i naši klijenti rade dosta miliona kilometara, prepoznali smo tu akciju i šaljemo poruku da se odmjeravat snage treba u kontroliranim uvjetima, dakle na pisti, a nikako ne na cesti, i nadam se da će ova akcija postići taj njen možda čak i primarni cilj, a to je da povećamo sigurnost na cestama i da možda mlađim generacijama približimo ovaj prekrasan sport koji, evo, nadamo se da će sa ovim kupom i sa ostalim događanjima koje se dešavaju u hrvatskom automotosportu pokrenuti i opet zauzeti mjesto koje zauzimo prije, ja bih rekao, par desetljeća ili par desetaka godina. Tomislav, možete nam malo reći o automobilu? Automobile od ove godine smo promijenili, dodatno smo napravili, znači, novi ispušni sustav, znači auspuh je novi i većina vozača je promijenila zaštitni kavez ili ti roll bar. Auto po mome se bolje drži, čvršćije, i mislim da nijansu ide bolje zbog ispušnog lonca malo pri krajnjim brzinama, tako da u suštini promijenili smo i druge gume, tako da auto je malo, poboljšali smo ga i ide nijansu bolje. Kako je bilo danas na treninzima? Kiša je, mokra je staza? Je, dosta je sklisko, ali evo, drugi je bio čak malo meni osobno i više sklizak, ali dobro, pazit ćemo. Kako je vama bilo na treningu? Pa s prvim treningom nisam bio zadovoljan, ali drugi trening je bio u skladu sa mojim vozačkim mogućnostima. Evo, želim vam mnogo sreće i danas i u nastavku sezone. Cijenjeni gledatelji, idemo na još jednu stanku, reklame, onda se vraćamo na Grobnik, imamo još dva sugovornika. Cijenjeni gledatelji, evo i treći put pozdrav s Grobnika. Sada su u mom društvu dva nova vozača Business VIP Kupa. S moje desne strane Niko Pulić, s lijeve strane Valter Nežić. Gospodo, dobar dan. Dobar dan. Evo, Niko, nakon svega čime ste se bavili u karijeri, svih trofeja, naslova, sada i punopravni član Business VIP Kupa. Prošle godine ste kao gost sudjelovali na utrci u Dubrovniku. Evo, kako to da ste sada se totalno uključili u to? Pa eto, krenulo je iz Dubrovnika, slučajno je došlo od gospodina Boža Tomulića automobil kojega on nije mogao voziti i da sudjelujem kao VIP gost, i eto, otale je krenulo i naše druženje, poznanstvo, i došlo do ideje da napravimo kao neki mali timić unutar Eurofona i njegovih događanja oko automobila. Kako je on imao dva automobila, evo, napravili ih, to koji je bio
uništen na pretposljednjoj utrci na Avali. I evo, sad imamo lijepa dva automobila, družimo se i baš mi je drago da sam u ovoj ekipi. Ovo je zamišljeno za jedno lijepo druženje, a naravno da kroz to druženje ima i ovih natjecateljskih uzbuđenja, to je normalno, ali mislim da nema puno nabrijanosti i da će to biti jedno lijepo druženje tokom godine. Valtere, kako ste se vi odlučili priključiti Biznis VIP kupu? Pa evo, došao mi je meni nešto slično kao i Niki Pulić od strane Rentakar, Fleet Rentakara. Prihvatio sam to onako bez nekog puno razmišljenja. Ideja kupa je jako lijepa. Prvo druženje, ono kako je Niko rekao, definitivno normalno, uz to druženje mora biti i rezultat, jasno, jer mi smo svi tu da budemo prvi, mislim, tako da borimo se za to prvo mjesto, ali kažem, prva stvar, druženje, malo ovih ljudi koji imaju ipak neku godinicu malo više, ne smatram se da imamo dobro kile, nećemo sad baš spominjati. Tako da, evo, nadam se da će proći cijela sezona dobro. Čujem od kolega da je prošla sezona bila super, tako da nadam se da će ove godine biti jako lijepo. Ja. I osim druženja i natjecanja, ne smijemo zaboraviti niti na sigurnosnu komponentu, odnosno promociju kampanje Make Roads Safe, dakle sigurnosna kampanja Svjetske automobilističke federacije, da se ljudima skrene pažnja na to gdje se zapravo treba juriti, a da tome nije mjesto na cestama. Pa evo, cijelu svoju karijeru kroz te europske utrke, kroz race track, od kad je već to počelo pa i prije, pa mislim da i klubovi koje mi imamo i gdje vozimo prvenstva u brdu i u krugu, reliju, mislim da smo, barem ono što smo ja i moj klub učinili u ovih 35 godina, puno smo to djece koji su spremni ludovat, gasira se, doveli smo ih da to pokažu i da se ižive. I na takav način ćemo samo prenositi. Dovedete dvoje, troje, to dvoje, troje će pokrenuti još dvoje, troje i mislim da toga treba biti više, jer vidimo što se događa i koliko tih mladih dečki koji jednostavno nisu upućeni. On je položio, dobio je automobil kakav je dobio, to nije dovoljno. Ovakav način druženja, edukacija, gledanja, pa i kad imamo treninge ili sad kroz utrke imat ćemo VIP goste koje ćemo voziti, naravno da roditelji pokušavaju dovesti svoju djecu da ih provoza Valter, Popović, Pulić, Tomulić i to. Tako da kroz to dobijaju neku, ajmo reći, kulturu ponašanja. Vide šta mi tu radimo i da nam poslije kad izađemo vani uopće nam nije nam do brzina. Što kažete na prošlogodišnjeg prvaka Popovića? Pa evo, baš sam mu rekao, prije 22 godine smo ovdje imali u Lančama okršaj kao vozači i na tima. Tako da, pa mogu reći da me iznenadio. On je 95. prestao voziti, tako reći kad sam ja tek bio krenuo u ozbiljne utrke, i super je da se i on vratio. Pa mislim da ćemo na takav način privući publike i publiku, kroz tu publiku što više mladih koji sjedaju za upravljače, i da dignemo taj automobilizam na one grane gdje je bilo 90-ih godina, da dovedemo publiku. Publiku ćemo samo dovesti na ovakav način gdje jedna tisućinka dijeli prvog i drugog. Samo na takav način će doći publika. Valtere, kako vam se sviđa automobil? Pa mogu biti iskreno reći, ja sam se jako iznenadio kad sam prvi put sjeo u auto. Očekivao sam, nekad, ja vozim inače prvenstvo Hrvatske sa Hondom, znači to je motor bez turbo i tako malo se to drugačije vozi, očekivao sam da će taj motor onako biti limitiran, nazovimo tako, ali auto se prekrasno ponaša, znači mehanički, znači od strane motora, mjenjača, tako i leženje na cesti, tako da baš je gušt je voziti auto, tako definitivno. Čak i danas, s obzirom na vrijeme baš nije išlo na ruku, kiša je, ali kako je bilo na treninzima? Pa nije problem tu kiša, grobnik, on dosta dobro drži, znači sam asfalt drenira jako,
ok, ima na par mjesta gdje vode treba paziti, ali i na kočenjima, ali vi kroz ove možete skoro prolaziti, neću reći ko po suhom, ali jako brzo. Tako da grobnička staza po tom pitanju nije problematična. Vaša prva utrka je u 13 sati, kakva su očekivanja? Pa prvi normalno, uvijek tako. Ne, dobro, mislim, lijepo, ovo je prva utrka sad, dečki su se vozili cijelu prošlu godinu, mi smo sad tu recimo novi na krugu, moramo malo ih upoznat na onoj strani, na stazi samoj, znači kako se ko, nazovimo tako, ponaša na toj stazi. Pa vidit ćemo, mislim, u svakom slučaju držat ćemo gas maksimalno koliko možemo. Niko, očekivanja? Pa evo, baš je 10 godina od kako sam zadnji put vozio tu kružnu utrku. Nastavio sam brda voziti do 2012. Dugo nisam bio za volanom, osim prošlomjesečnih treninga. Pa mi ono, veselim se, zanimljivo je, normalno, proveo si 35 godina, 37 godina si proveo u tome. Veseli me nastupi, druženja, vožnja. Nisam nešto, sada mi je to bitno šta će biti. Biće što će biti, kiša je, pogriješite u jednom metru, pogriješite, tako da nek pobjedi onaj koji bude spretniji i voli. Dobro. Evo, hvala vam obojci i puno sreće na utrkama. Cijenjeni gledatelji, mi ćemo naravno kadrove utrke snimiti i moći ćete gledati reportažu o cijelom ovom događaju u petak navečer na Kreator TV-u. Za danas grobnika toliko, hvala vam na pažnji i lijepi pozdrav.